U posljednjoj utakmici 11. kola Max TV prve lige, posljednje plasirana Cibalija dočekala Slaven Belupo, koji se nalazi na 6. mjestu i ima 6 bodova više od Vinkovčana. Cibalija, koja još ne zna za pobjedu, u zadnje dvije utakmice je primila 10 golova, čime su samo potvrdili epitet momčadi sa najslabijom obranom lige, ali bez obzira na sve nedaće koje su se nadvile nad Vinkovčane, samo jednom pobjedom bi već uhvatili priključak sa momčadima iz sredine ljestvice. Bodove u Vinkovcima priželjkuje Slaven, koji je u prošlom kolu remijem sa Interom prekinuo seriju od 4 zastupna poraza. Vinkovčani u očekivanoj postavi, Frane Vitajić i Mladen Matković su jedina dvojica koje je trener Mršić koristio u svakom susretu ove sezone, a u vrhu napada 19-godišnji Marko Dabro, koji je opet dobio prednost u odnosu na Brazilca Tiaga. Kod Slavena na krilima Buadla Ivanovski, a u samom napadu Brazilac Heber, u svom 6. nastupu za Slaven još čeka na prvi pogodak. Obje momčadi su izuzetno oprezno ušle u utakmicu, a razvijanju bolje igre nije pomogla ni jaka kiša koja je počela padati pola sata prije početka. Slaven je mogao povesti u 22. minuti. Slobodan udarac Mirka Ivanovskog, Matković ispušta loptu, nakon čega pokušava Brazilac Heber, a Zgrablić spašava siguran pogodak. Sedam minuta kasnije ponovno je Heber zaprijetio domaćim vratima, ali u Vinkovcima ostaje 0-0. Cibalija je zatresla gostuću mrežu u 33. minuti, ali dosuđeno je zaleđe nesuđenog strijelca Marka Dabre. Na poluvremenu Cibalija Slaven Belupo 0-0. Cibalija opasno prijeti u 51. minuti. Dobar udarac Edija Baše sjajno zaustavlja vratar Blažević. U 53. najbolja prilika utakmice. Heber je pobjegao domaćoj obrani, izvrsno uposlio Vedrana Purića, no Slavenov kapetan promašuje nešto što se teško da promašiti. No Cibalija uzvraća istom mjerom u 61. Sjajna zamisao Matije Mišića, no lopta odsjeda na gredi. Petnaest minuta prije kraja zbog prigovora isključen domaći trener Stanko Mršić. Nakon toga zatišje gotovo do samoga kraja, kada je svaka momčad imala po jednu priliku. Najprije 89. pokušaj Marka Dabre je izbačen ispred gol linije, a potom na drugoj strani udarac Mirka Ivanovskog domaća obrana skreće u korner. Konačan rezultat Cibalija Slaven Belupo 0-0. Zahtjevna utakmica, znali smo koliko je Cibali ova utakmica bitna, isto tako je bila bitna i nama. Bitno je da smo se nakon onih par poraza uspjeli stabilizirati i nakon ova dva neriješena rezultata protiv Intera i danas protiv Cibalije stvorili smo nekakav dobar temelj sad za ovu pauzu da odradimo i da se još više homogeniziramo i da počnemo funkcionirati na još višoj razini nego što je to danas bilo, iako je bilo dosta dobrih stvari danas. Bila je obostrano dobra igra s jedne i s druge strane, težak teren. Šans je bilo i želje i volje da se pobjedi s jedne i s druge strane. Imali smo prečku, zabili smo taj gol. Možda smo bili bliže pobjedi, međutim, evo čestitke, nismo primili gol. Uzeli smo taj bod, ja se nadam da će biti taj bod postojeg za sve ostalo što nas čeka.